Na 8. martovskom noćnom maršu iz hrvatskih gradova poslane su jasne poruke vladajućima. U Zagrebu se održao pod sloganom Ljutnja, otpor, promjena. Ljute smo zato što su nam u kapitalističkom sustavu ugrožena radnička prava, a zdravstvene usluge, obrazovanje i socijalni servisi sve nedostupniji. Ljute smo zato što opet moramo braniti davno izborena reproduktivna prava. Ljute smo zato što rodno uvjetovano nasilje prema ženama prolazi nekažnjeno. Ljute smo zato što je crkva u navodno sekularnoj državi sve prisutna u školama, u bolnicama, u institucijama, a pritom kontrolira i medije, rekle su organizatorice marša iz Faktiva. Na riječkom noćnom maršu okupilo se nekoliko stotina ljudi koji su zahtijevali ravnopravnost, dostojanstvo i mogućnost obrazovanja za kritičko promišljanje. Organizatorice su pak poručile da žele živjeti u kulturi nenasilja, da žele slobodno odlučivati o svojoj reprodukciji i da žele dostojanstvo ženskom radu. Sa splitskog Peristila, koji je bio osvjetljen ljubičastom bojom u čast žena i borbe za slobodu i ravnopravnost, učesnici su od vlade tražili da se ne izruguje ženama žrtvama nasilja i da odmah ratificiraju Istanbulsku konvenciju. Konferencija Glasovi vjere ove se godine morala održati izvan Vatikanskih zidina, a organizatori tvrde da su predstavnici Vatikana tražili izbacivanje nekih žena s popisa govornika. Uganska katolička aktivistkinja Joanita Veri bila je jedna od onih koje Vatikan nije želio na konferenciji, a tijekom govora upozorila je na stanje u svojoj zemlji u kojoj je homoseksualnost ilegalna, te osudila šutnju vjerskih vođa o diskriminaciji queer Uganđana. S popisa govornica traženo je da se izbaci katolička feministkinja, akademkinja te bivša irska predsjednica i stručnjakinja za kanonsko pravo Mary McAllis. Ona glasno zagovara prava LGBTQ katolika i smatra da homofobna crkvena hijerarhija koja se bori protiv pobačaja nije budućnost katoličke crkve. Takvo ponašanje Vatikana u vremenu u kojem žene diljem svijeta upozoravaju na nasilje nad ženama i traže istinsku ravnopravnost spolova, nagnulo je neke istaknute katolkinje da se zapitaju poštuje li katolička crkva uistinu glas žena. The tidal wave is quickly approaching the Vatican walls. Many, many thanks. Glumica i aktivistkinja Cynthia Nixon, poznata kao Miranda iz Seksa i grada, pokušat će postati demokratska kandidatkinja za guvernerku New Yorka. Predizbori će se održati 13. rujna, a protukandidat će joj biti sadašnji guverner Andrew Cuomo. Svoj program opisala kao hrabru i progresivnu poruku, a Cuoma je nazvala centristom koji je sa svojim suradnicima iznevjerio građane New Yorka i cijelu saveznu državu, jer kako navodi, polovica djece u gradovima na sjeveru države New York živi ispod praga siromaštva. Nixon to želi promijeniti, kao i riješiti nagomilane probleme u upravljanju podzemnim željeznicama. Na Twitteru je između ostalog pozvala i sve kvalificirane i nekvalificirane lezbijke da je dođu podržati u prvom danu kampanje za koji je odabrala legendarni njujorški Stonewall Inn. Zašto je John McEnroe, koji je Wimbledon osvojio 3 puta, bolji glasnogovornik turnira nego li Martina Navratilova, koja je pobjednički pehar na Wimbledonskoj travi podizala nevjerojatnih 9 puta. Tijekom srpnja 2017. godine Navratilova i McEnroe komentirali su Wimbledonske mečeve za BBC. Navratilova je za taj angažman dobila 15.000 funti, dok je McEnroe za jednaki posao dobio 150.000 funti. Navratilova se požalila kako joj je televizijska kuća lagala i kako njihovo ponašanje pokazuje da i dalje postoji bratska mreža koja štiti mušku dominaciju i više cijeni muške glasove i mišljenja. BBC Sport pokušao se iskobeljati iz nezavidne pozicije pojašnjenjem da je McEnroe posao bio drugačijeg obujma i da je zahtijevao više vremena. Dakako, problem nije vezan isključivo za sport. Na popisu zvijezda BBC-a koje najviše zarađuju tek je trećina žena, a gotovo 500 zaposlenica je za jednak posao plaćeno manje nego muške kolege. BBC-eva urednica informativnog programa izjavila je da ne smatra kako je BBC postupao nelegalno u vezi s plaćama. Ipak priznaje da postoje slučajevi u kojima postoje nejednakosti i da se s njima svakako treba pozabaviti.
Prvi otvoreno gej princ na svijetu, Indijac Manvendra Singh Gohil, odlučio je dati svoj prilog borbi za LGBT prava u Indiji otvaranjem svoje rezidencije LGBT osobama. Princ Manvendra, sin i nasljednik Maharadže u zapadnoj Indiji, bio je godinu dana u dogovorenom braku, nakon čega je još desetljeće tajio svoju seksualnost. 2002. doživio je živčani slom i psihijatri su napokon priopćili njegovoj obitelji da je gej. Kako obitelj ne bi izgubila ugled i moć u očima mještana koji ih štuju, zatražila je od princa da svoju seksualnost nastavi tajiti. No kad se 2006. godine autao, obitelj ga se odrekla i razbaštinila ga. Na svojoj je koži iskusio diskriminaciju, no to ga nije pokolebalo da se bori za LGBT prava u svojoj zemlji. Svjestan da sudbina drugih LGBT osoba u toj zemlji nije ni po čemu bolja, pretvorio je svoju palaču u LGBTQ centar, sigurno mjesto za indijsku LGBT zajednicu. U Indiji je homoseksualnost još uvijek kazneno djelo za koje je predviđena zatvorska kazna u trajanju od čak 10 godina. Audiovizualni pregled vijesti prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.